The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close. Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run. I never did believe in running. According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wait. I heard you. You want me to snatch some chick? Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that? That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Take Lenny with you. He can bring her back when you find her. Lenny, limp dick? Triple my fee. Sorry, the kid's a dipshit. 25. 39. 26. 37. 30. 35. Deal. Lenny, come give the man a line. Come on, limp dick. Limp dick Lenny. Shut up, Wade! I like good old Wade, I really do. Son of a bitch makes my skin crawl. That's probably why I like him. Now, Blake Dexter's a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is his business partner, Dom Osmond, owner of the Vixen Club over on Bristol Street. This prick is bad new, Holmes, even by my standards. I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage. How do you know about that? Hey, Chicago knows, I know. Dom ain't all that different. Send me his picture. Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes. Lijep pozdrav svima, dobrodošli u moj gaming svijet. Danas igramo Hitmana, kao što smo igrali jučer i prekjučer i tako dalje. Ovo je peti dio iz serijala, u biti walkthrougha koji radim za ovu igricu. Ovaj serijal walkthrougha je povezan sa ostalim serijalima i sudjeluje u nagradnoj igri koju možete da možete da pogledate u prvom dijelu o kojoj se nagradnoj igri radi i u čemu je bit svega toga, jeli? Mogu vam samo natuknuti da ništa ne treba posebno, samo sudjelovanje, aktivno praćenje klipova bi bilo dovoljno. I da koji put podijelite, komentirate i tako dalje, jel? Sad da se vratimo na igricu, da se usredotočimo na misiju. Ok, ovo ćemo samo proći bez ikakvih komplikacija. Mogu vam reći da mi u jednu ruku žao što si je izrezao tetovažu na potiljku glave. Ok, šta bi sad ovdje trebali? Imamo tamo hrpu pandura. Možemo ući u kan za smeće, to nećemo raditi. Idemo pokušati proći pored ovih auta. Jo, kako ovi Americi imaju dobra auta, čovječe. Ovi policajci. Šta bi mogao sa njim da napravim? Spaslo bi me da uzmem njegovo dijelo. Bilo mi puno lakše. Ako se pruži prilika, to će napraviti. Ok, idemo polako.
Sad ćemo se malo strepiti da se on vrati, pa ćemo pokušati mu maznuti u dijelo. Ako bude bilo potrebno. Op, op, op. Ovo je bilo usko. Hoćemo po dijelu, nema potrebe uopće. Možemo proći pored njega bez problema. To je cool. I da, ako ste upali slučajno kao vanzemaljac usred walkthrougha i ne znate o čem se radi, također obratite pozornost na prošle epizode da možete lakše pratiti priču cijele ove igre. Da vidimo što ima ovdje, možda nešto možemo pokupiti, ne možemo ništa. Idemo polako dalje. Sad bi mogao da uzmem bocu ili neću, hoću. Jel ima koji drugi korak? Nema. Ništa, je pokušat ću pogotovo one kontejnere pa kod pukla. Možda mi se otvori neki prostor za prošetat se. Aha. Ovo mi se sviđa. Pikabu! Na spavanac, prijatelj. Idemo ga sakriti. Bio bi red. I opet sam uhvatio za nogu. Ja ne mogu da vjerujem, svaki put i za nogu uhvatim. Tu ga vada niko neće naći. Sad možemo se šetkat kako god poželimo. Dobro večer, mladiću, kako ste kolege? Mogu reći da će mi se ovaj dio najvjerojatnije svidit. Pošto vidim dosta lijepih dama po zidovima. I imam osjećaj da je ovo kao neki bordel ili čak striptease klub, kao što sam i mislio. Ok, sad što ja trebam ići gledat striptizete. Da. Tu sam došao da malo promotrim ove mlade dame. To je moj zadatak, ja sam tu poslovno. To mi je pisalo da mora napraviti. Nemojte sam mi za sada perverza, nego zaista sam dobio takav zadatak. Sam ne znam kako da im bacim novce. Nema veze, ajde da se vratimo sad malo na igricu i usredotočimo na cilj. Cilj je ubiti ovog starca, nekog malog, iskompleksiranog, nekakvog ćelavog, cijelog, nikakvog, kojeg čuvaju bolje nego Obamam. Gdje će on sad? Ok, tu malo imamo previše svjedoka. Opa. Ok, checkpoint obavezno. Ništa, idemo dalje uživati u pristani. Dok čovjek obavi svoje, pa ćemo ga naći na nekoj drugoj poziciji. Da, ali ih sad ima lap dance. Ništa, pokušat ću let pa oba dvoje skine. Ili ipak neću. Ovaj baš morao sad tamo stati pas na njih. Ništa, idemo i mi unutra, možda dođe koja i men zapleše. Nema. A onda ćemo čekat.
Ok, ovo bi mogla biti dobra prilika. Di ćeš, vrati se, tako. Jel ga mogu povući još unutra da mi se noge ne vide? Vada mogu. Ma nije ni bitno, uzet ću karticu i to je to. Daj mi karticu. Ok, cool. Ćao. Nemojte se obazirati na mene. Ja sam tu poslovno. Dobro, nema više ništa kod njih teti. Mogli bi izaći iz ove prostorije prije nego neko nas ne uoči. Kako sam ja samo ovdje uletio ko da sam vlasnik ovih objekata. Ti bi ja sad trebao ići. Ne, tu je da se vratim. I ako budem išao ovdje, opet se vraćam na istu poziciju, a nije ima stepence za gore. Ok, to je cool. Po očito me niko ne primjećuje. Ne obraćaju baš pozornost. Ovo mi uvijek bila želja da uletim u slačionu ovako. O, večer mlade dame, ajmo. Molio bi strip search jedan da napravim. Čekaj, šta je ova mene skontala? Jest, ok, vada će me zaboraviti tu brzo. A zaboravit će klinac, evo napravila epizariju. Znao sam da ne moram, da ne smijem petljat posao i zadovoljstvo i opet ja radim gluposti. Čekaj, jel me konta i on? Konta. Ok. Ok, ajde dignut ćemo ruke da vidimo što će se dogoditi. Ja sam glavni prijatelj, nemoj na mene pištolj upirivat. Šta je, strah vas, a? Ajde, les dole. Idem ja na brzinu ovo, da nađem izlaz odavde, sam da se maknem. Zašto ne mogu naći izlaz? Hoću van! A, vid na mapi imam natisano. Kako bi, to je vjerovatno na drugom katu ili na nižem katu, di stepence? Evo ih. Odlično. I opet sam profulo. Strašno. Evo ga. Da. To je ta prostorija gdje se trebam nalazit. Ali šta trebamo raditi? Preslušati poruke. Idemo s druge strane. You were right. Dom was searching for Victoria. I got to him just in time. Good for you, Holmes. Kudos. He was on to you as well. A man is coming. A man named Wade. That guy's crazier than a shithouse rat. You need to get your ass over here right away, because this is about to get very loud and very messy. I have to call you back. Evade the police. Pa do sad to nije bio problem, uvijek se zebem s ovim striptizetama. Policija me nije ganjala do sad.
Ovaj je doslovno napravio pizzariju neku. Boca. Idemo po to. Vjerovatno će zatrebat. Samo ne znam koju taktiku da... A idem provijest s druge strane, ali se možda negdje proći. Tu ćemo vjerovatno propast. Ok, ovdje ne trebamo ići. Idemo da vidjeti šta ima. Ovo mi je malo sumnjivo. Ali znaš šta se tu događalo. Šta imamo tu? Ništa. Cool. Hoćemo uzeti shotgun? Neću. Hoću. Trebat će nam. Možda. Nadam se da neće, ali ajde. Nek se nađe. I sad bi ja trebao aktivirati checkpoint i ići gore. Ali kako? Daj, zašto nisam pročitao šta piše? Ne veze. Dobro, znači taj se šetka. Možda uzme njegovo dijelo bi prošao ovuda da me ne primijete. Sad se bojim da me i oni ne čuju. Ali vjerovatno neće. Hajde pokušat ćemo drugi put kad bude išao. Zar nema načina da se popnem nikakvog? Zašto je onda checkpoint tu sakriven? Kak glupost. Sad si moj. Pikapu! Non-target casualty, minus 250. Skontao sam kod ovih bodova, evo sad sam naprijed napravio minus 250. A sad dobio, ja mislim, koliko se sjećam, 100-150 za profesionalno ubojstvo. A mogu proći bez problema, da. Za profesionalno kao ubojstvo. I još da sam ga negdje sakrio, pokrio bi te bodove što sam izgubio. Tako da ono uopće nije bedak nekog ubijete, sam ga dobro sakrijete i to je to. Ne u svim slučajevima, jel, ali u ovakvim vjerovatno ćete proći jednako dobro kao što ste bili prije sa bodovima. Birdie, I'm on my way back to Chinatown. Stay low and watch your back. Oh, yeah? Well, that's easy for you to say, Holmes. Man, that Wade, they say you got ways to make you talk. And you and I both know that I got a lot of shit to say. So, hurry. Just stay calm. Ne voli nije onako kad se paničari, čovječe, strašno. Kuda bi ja mogu proći ovdje? Kako ću doći na onu dasku? A ništa, idemo vidjeti. Okej. To je nije bilo tak teško. A idem unutra. Nema gdje dalje ići. Jo, opet trava, čovječe. Ovdje svi sade travu. Jel trava? Cigari, pive, alkohol, droga. Strašno.
Mogao bi ja napraviti jednu pauzu da popijem jednu pivcu. A neće, aj kad završimo ovu partiju. Šta ja sad tu, kako, zašto i zbog čega? Idemo uzeti kuharu odijelo, vjerovatno će nas to progurat. Jel neće? Hoće. Ajmo probat. Da vidimo malo. Op. Ovaj se okrenuo. Policajac. Strašno koliko ih je, čovječ. Mislim, nije ih puno, ali su dobro raspoređeni. Nisam... Evo, pazi ovo, ja sakrivam cijelo vrijeme... Šta ću ovdje ne trebam biti. Ja sakrivam cijelo vrijeme, a... Mogu hodat, tak rečeno, neopaženo zbog uniforme. Neću. Šta ću napraviti? Izlaz. Di se kriješ? Očito tu negdje, ali ne znam točno gdje. Tu smo. Ovo nije bilo teško. Skroz jednostavno. Exit point reached. Tog sam svjestan. Šta sad? Ništa, idemo na druga vrata. Dokazi, to je uvijek dobro došlo. Hoćemo gubit, nećemo gubit. Što gubit kad nas ne dira? Ko nas ne dira, ni mi njega nećemo dirat. Ajmo pokušati proći tuda. I uopće ne da soluciju. Aha. Vjerovatno trebam obiti bravu. Sačkat ću da se ovaj makne. Okej. Okreni se. Dobre. Ako je sigurno dobit ćemo je. Pada. Nema nikoga. Time before they see me. You gotta get me out of here, Holmes. You got to, for your own damn good. Birdie, focus. Don't do anything foolish. I will take care of this. Birdie, ne glupiraj se kad kaže. O, kineska nova godina, čovječ. Super. A ja trebam ubiti 3 lika u masi. Znači gdje je tona ljudi. In this crowd. Sad nisam stigao ovo pročitati, vjerovatno ih smijem upisati, ono, petarde i to, pa se neće čut. Ili ne smijem. Htio da mi sad nekako uzeti pa se vrati malo pa da pročitam. A ne mogu me skontati, previše buke. Previše buke, neće me skontati. Ajmo, headshot, gdje je treći? Njega ćemo hvatiti. A ne, neće me skontati uopće. Joj, jesam napravio sad pizdari. Ništa, bjež. Ovo vi nemojte raditi slučajno. Ovaj dio prođite bolje od mene ako ikako znate. I javite mi kako ste ga prošli. Ovo sam napravio fatalnu grešku. Evo, eliminirao sam i trećeg. I sad idemo na ova vrata, ali nam ne da izađemo zato što su... Zašto sam sumnjičav? Kak se skida sumnja? Vjerovatno se odem sakrit negdje. A gdje? Neću sad sve poubijati ovdje, a mi se neću ni uspjeti sve da ima volje. Pogledaj na mapi koliko ih je. Ništa, trčati treba sklonište, nema druge. Ovdje ne mogu. Param pam.
Ima tu negdje solucija. Space, climb down, ok. Možemo dole, ne možemo. Enter, enter, enter. Enter, tako. Sad ćemo sačekat malo vidjeti šta se događa. Aha, hunting, ok, cool. Ovo je super stvar što možeš ovako kao sakrit se, onda svi pod navodnike zaborave na tebe. Cautious, kao oprezni su, valjda, vjerovatno. Nadam se da jesu. Da me više ne love onako luđački. Ajde, idemo polako izaći, vidi smo. I u kakvoj smo poziciji trenutno. A dobro, vrata su sad pokazana kao skroz crna, što znači da bi mogao ih otvoriti. Samo treba doći do njih. Ništa, idemo se šetkat pa ćemo vidjeti kako će to završiti. Nećemo baš sad ići kraj policije, ali ono... Ovo je super. Napravio jesam malu zbrku, bit veliku zbrku. Ali dobro sam si izvukao na kraju. Nije ništa strašno. Malo se ljudi isprepadali, a šta ćeš tu ti takav posao? Lucky ducky. Exit. Birdie, where is he? You owe me a coffee, asshole! He left with this cowboy guy. Real nasty looking piece of work. They were going downtown, I think. Too late, 47. I gotta do what I gotta do. Peder, jedan izdajnički. What would you rather do? Find a girl? Or waste a bullet? Clock is ticking. I izgleda da smo stigli do kraja. Da, i došli smo do kraja ovog serijala, znači 5. Želim vam lijep pozdrav, ostavite komentar, ne zaboravite subscribe ako me prvi put gledate. I do idućeg slušanja. Ćao!